Na novogodišnjoj izložbi izložena su dijela 25 članova udruženja likovnih umjetnika Prijedor. Kako kažu sami umjetnici, drago im je što ovako bogatom izložbom i zvanično građanima predstavljaju svoj atelje i galeriju koji se nalaze u prostoru vatrogasnog doma. Ovo je u stvari jedna vrsta i otvaranja galerijskog prostora, ateljeja udruženja likovnih umjetnika i samo još jedan dodatni prostor u gradu gdje umjetnici mogu da izlažu, gdje je moguće organizovati različit vid aktivnosti, različit vid manifestacija, tako da ja vjerujem da će građani u neko dogledno vrijeme da prepoznaju značaj i da će da posjećuju sam atelje. Ono što je prvenstveno bitno za umjetnike da je ovaj atelje pobudio neku novu energiju, da su svi aktivniji, sad se nekako lakše pronalazi vrijeme i za druženje i za stvaralaštvo, mislimo da će zaista koristiti. Biće to ujedno i radni izložbeni prostor u kojem nas u narednom periodu očekuju brojni sadržaj te mogućnost druženja sa umjetnicima, a sve sa ciljem dodatnog obogaćivanja umjetničke scene u gradu na Sani. Mi smo na skupštini donijeli odluku da volonterskim pristupom obogatimo kulturnu ponudu grada Prijedora, da pored galerije Sreten Stojanović muzeja Kozare i mi doprinesemo nešto i plan je otprilike da svaki umjetnik član udruženja dobije jedan mjesec u kom će realizovati različite sadržaje. Znači to su izložbe, predavanja, koncerti, tribine, paneli i tako dalje. To je jedna, da vam kažem, lijepa volonterska, iskrena priča ljudi koji vole ovaj grad i koji vole umjetnost. Izložba ima prodajno-humanitarni karakter, a sav novac prikupljen prodajom izloženih umjetnina bit će utrošen u humanitarne svrhe. Izložba je otvorena do 6. januara naredne godine.